Plesni studio Stepen Jazz u Dubrovniku postoji nešto više od 15 godina i to upravo zahvaljujući vašoj majci. Tako je. Znači, od 2001. godine, s tim da moja majka je bila u Hrvatskoj još prije rata i radila je nešto kratko, nekih 6 mjeseci, ali onda kad je počeo rat smo se vratili u Južnu Afriku i evo, vratili smo se ponovno i od 2001. ponovno radimo u Dubrovniku. Tako je, vi ste nakon završene gimnazije u gradu otišli za Zagreb i onda ova ljubav i poveznica i prema Stepu i prema Dubrovniku je ostala i vratili ste se. Tako je, kad sam završila gimnaziju, zapravo koji sva djeca sa 18 godina nisu baš sigurni čime se žele baviti, upisala sam kemijsko inženjerstvo. S tim da dok sam bila u Zagrebu, dok sam studirala, sam radila u jednom zagrebačkom plesnom klubu, Step by Step, i tamo sam predavala također step. I govorila sam do zadnjeg trena da neću raditi u ovome, nego da ću raditi u struci. Odrađivala sam se praksu u Plivi i imala sam ponuđen posao u Plivi. Međutim, čim je došlo nekako do diplome, dogodilo mi se da sam pomislila da su drugi ljudi koji se bave ovime sretni, a ja ću sad morat prestati. I čim sam imala to pomislila, sam pomislila zašto bi morala prestati, to je zapravo moj izbor. Mama je tada dosta dugo već radila u Dubrovniku, klub je bio dosta veliki, imao dobre rezultate i bilo mi je nepojmljivo onda otvoriti nešto u Zagrebu ili u nekom drugom gradu. Jednostavno je bilo logičnije da se vratim u Dubrovnik i da pomognem njoj. Kad se govori o natjecanjima, osvojili ste brojna odličja i nagrade, ali ovo zadnje koje ste donijeli u Dubrovniku je posebno i drugačije od ostalih. Evo, sad smo se vratili upravo sa svjetskog prvenstva u Stepu. To je prvenstvo koje se održava svake godine u njemačkom gradu Rizi. Veliko je prvenstvo, dakle sudjeluje mislim da oko 16 zemalja i ove godine je bilo preko 1300 plesača i to su isključivo plesači Stepa. Ima jako puno natjecanja na kojim piše da su 800 plesača, ali to je onda 800 plesača Stepa, baleta, hip-hopa, lyrical, jazza, sve moguće tehnike i onda se to nekako u svakoj kategoriji razvodni. Međutim, ovo natjecanje je isključivo u Stepu. Djeca su nam se natjecali u 5 različitih kategorija i imali smo iznimne rezultate ove godine. Dakle, od 9 koreografija s kojim smo se natjecali, njih je 8 ušlo u finalni krug. Ovo je natjecanje u kojem ima više krugova. Dakle, u svakoj kategoriji ima od 17 do najviše, mislim da je bilo 35 natjecatelja i onda se pleše osmina finale, četvrtfinale, polufinale i dolazi se do tog finala. Mi smo, evo kažem, 8 naših točaka je ušlo u tih zadnjih 6, što je za nas uopće nepojmljivo. Idemo naravno tamo sa nadom da ćemo biti dobri i učimo djecu da moraju plesati kao da su pobjednici, moraju se natjecati kao da su pobjednici, ali opet ne izlazimo iz nekakvih realnih granica, znamo da su svi jako kvalitetni tamo, tako da smo, nadali smo se, ali smo bili jako, ne mogu reći iznenađeni, ali jako nam je bilo drago. I eto, u 2 kategorije smo bili na postolju, znači juniorska Step mala grupa je osvojila 2. mjesto i juniorski par 3. mjesto. Ti si od onih malih nogu već u plesnom studiju Stepen Jazz. Tako je, plešem svoj cijeli život zapravo i to je moja velika ljubav i nadam se da ćete mi još isto viđati. Što ti kažeš na ove rezultate koje ste ostvarili na svjetskom Stepen Jazz natjecanju?
Mislim, što se zapravo ima reći, mi smo stvarno presredni i ja ne mogu vjerovati ko vjerovatno i moji prijatelji. Jer to je tako veliki uspjeh, a za pomisli da dolazimo iz Dubrovnika, iz ovog malog ali predivnog grada, to je jednostavno nezamislivo. Plešem od svoje 4. godine i jednostavno moja sestra prije mene je plesala i ja, kao što mi ona bila uzor u svemu, sam naravno probala i ja i evo, ispalo je da mi ide i da sam uspješna i jako te volim i eto, ostala sam ovih dugih godina. Ali ono što te zasigurno veseli su ovi rezultati koji ste sad ostvarili na svjetskom prvenstvu natjecanju koje ste imali. Tako je, mi smo se sada vratili sa svjetskog prvenstva u stepu i ja sam plesala u svim kategorijama, znači solo, duo, trio, malu grupu i formaciju. Sa svim koreografijama sam bila u finalima, što je bila velika stvar zato što je u svakoj kategoriji bilo do 36-7 natjecatelja. I bilo je osmine finala, jednostavno smo ono bili jako ponosni na naš klub Mali Dubrovnik koji je zapravo postigao tolike velike rezultate. Ovo je zasigurno jedan izniman uspjeh koji ste postigli. Jest, mogu reći da su nam ovi najbolji rezultati od kad klub postoji, od kad idemo u Njemačku. Jako često nam se dogodi da recimo budemo na postolju sa jednom točkom ili budemo u finalu s dvije točke, ali ovako da doslovce, znači od 9 koreografija s kojim smo se natjecali da 8 je u finalu, to je prvi put da se tako nešto dogodilo. Bez čega oni ne bi bili oni što se tiče stepa, to su njihove čarobne cipelice. Tako je. Znači, cipele od stepa su posebne jer imaju na prstima i na peti aluminijske ploče i pomoću tih ploča onda proizvode zvuk dok se pleše. Jesu li one skupe? Ima različitih cijena, znači ima step cipela za početnike koji se kreću oko 200 kuna do onih koji naše cure kupuju koji koštaju oko 1000 kuna, a sad po novom ima i ručno rađenih koji se mogu naručiti po želji. U kojoj god boji želiš, možeš imati graviran svoje ime na njemu. Te su oko 350 eura, tako da mislim da puno od naše djece bi htjeli takve, ali jednostavno je to puno za uložiti. Negdje oko prvog osnovna, je li tako, na step. Tko te odveo? Kako si saznao upravo za ovaj klub? Pa prvo, moja susjeda je trenirala, međutim, meni se to svidjelo, ali nisam znao da je to za muške jer nisam vidio ništa. I onda sam došao ovdje na Stradun i tada sam vidio jednog mog prijatelja Mara Franića koji je tada tu plesao i meni se to svidjelo i pitao sam mamu i da sam se tako upisao. Kako su reakcije sad na ove medalje i zadnje natjecanje svjetsko prvenstvo u stepu koje ste osvojili brojne, ili tako, to je bilo i pregršt kategorija i medalja? Da, tako je. Bilo nam jako dobro zato što prvenstvo zato što kad dođemo na svjetsko prvenstvo to je veliko, ono, velika stvar i onda kad smo plesali četvrtfinale, kad smo prošli četvrtfinale, polufinale bili smo presretni. Međutim, kad smo čuli da smo prošli i u finale i kad smo čuli ono da smo osvojili drugo mjesto na svijetu sa koreografijom, bili smo presretni, plakali smo od sreće i tako.
Svaki put na svjetsko prvenstvo je nezaboravan i svaki ima puno događaja koji jako mene usrećavaju, ali ne bi sad baš izdvojala nikoji zato što evo, ne mogu se trenutno iskreno sjetiti, ali mi se u busu, u autobusu jako zabavljamo i družimo se i tamo dolazi neka nova djeca i ona tamo idu na svjetsko i s njima se puno zbližimo i ono postanemo super s njima bliži nego što smo bili prije zato što se prije nismo toliko ni družili. I u dvorani se puno družimo, u Drezdenu kad idemo dan prije, idemo na taj sajam, uživamo i eto, taj sebi nas jednostavno jako zbližava kao prijatelje i jako sam zahvalna na tome. Kad se radi o natjecanjima, postoje razna natjecanja u svijetu na koja odlaze brojni plesači i osvajaju neke nagrade. A koliko onih zapravo pravih natjecanja koji su i priznata na ovoj svjetskoj ili nacionalnoj razini? Nažalost, problem sa plesom trenutno je da nije priznat kao sport. I zbog toga što nije priznat kao sport, zapravo zakonski bilo tko može otvoriti bilo kakvo natjecanje ili god žele. Ovaj savez u kojem se mi natječemo u Hrvatskoj, Hrvatski show dance savez, je dio Međunarodnog saveza International Dance Organization koji ima zapravo ugovor sa Olimpijskim odborom i čekaju samo trenutak kad će se ulaziti. Znači to je u principu jedini savez koji radi natjecanja plesa na ovaj sportski način. Ima puno plesna natjecanja na kojem se ide i svi dobiju zlatnu medalju. Znači, ako ima 5 ljudi, oni dobivaju, ne znam, bodove i onda su svi zlatni. Ova naša natjecanja su rangirana kao sportska natjecanja. Znači, ako ima 35 solista, na primjer, imali smo jednu solistkinju, Lanu, koja je plesala u konkurenciju od 32 solistkinja, ima prvog mjesto do 32. mjesto. Znači, nema tu, svi ste bili najbolji, svi ste bili... Tako da, mi volimo ići na takvo natjecanje, jer ja smatram kao pedagog da... Bez obzira što djeci moramo ulijevati svaki dan pozitivnu energiju i moramo im govoriti da mogu biti najbolji, oni moraju zbog života jednog dana znati da ne možeš uvijek biti najbrži. Ako netko trči brže od tebe, on će pobijediti, a ti ćeš biti treći. I to će im pomoći onda dalje u životu kad će možda imati nekakve razočarenje, naučit će se da je život tako, ne mogu svi biti zlatni. I ova natjecanja su tako da nauče. Prošle godine su naprimjeli sa formacijom, bili 17, a ove godine su osvojili 4. mjesto. Naravno da im je to sad super, jer su vidjeli svoj napredak i vidjeli su svoj pomak. I mislim da nije nikako dobro da se ta djeca njeguju na takav način, da se govori da su svi najbolji, da su svi najljepši. Trebaju znati realno sagledati situaciju. Ovo natjecanje, pošto je bilo sada prije par dana, mi ima najviše utisaka od njega. Međutim, pamtim dosta ovih državnih natjecanja kad bi ostali prvi u državi ono, u više kategorija. Ili kad smo ostali, prošle godine isto s malom grupom smo ostali peti, pa onda ove godine smo ostali drugi i onda smo ono, jako smo puno napredovali, jako nam to drago. Koliko dnevno vježbaš? Pa vježbamo, imamo kao ono, treninge gotovo svaki dan, 5 puta tjedno, po jedno sat i po dva. Pred natjecanjem skoro svaki dan, a međutim vježbam doma jer ono, osim ako mi je dosadno vježbam, ali ono vježbam jer jednostavno to mi tako ispunjava cijeli dan.
Inače, što ti je draže plesati? Sve, zato što u solu se mogu izraziti na svoj poseban način, ali jednostavno kad si s nekim na pozornici osjećaš se sigurnije i jednostavno nemam baš neku posebnu strast za bilo čime, sve volim. Imaš 13 godina, ideš u školu, kako uspiješ uskladiti ove školske obveze s plesom? Ili nađeš vremena i za sebe pomalo i za neki možda drugi hobi? Pa idem u muzičku školu osim toga što treniram step i tamo mi se jako sviđa, tako da neđe nalazim vremena nekako. Uglavnom si radim rasporede i planiram što ću raditi u koje sate, to je najčešće. Tako, uz dobru organizaciju sve je moguće. Tako je. Ja idem u osnovnu školu Marina Držića koja uvijek ima nastavu ujutro i baš sam se zbog toga probacila da bi mogla uskladiti učenje, školu i step sa svakodnevnim životom i eto, uz to što sam prilično dobro u školi, postižem dobre rezultate u stepu i jako sam, eto, sretna i zadovoljna, ispunjena. Da. A što recimo kad odete na neko natjecanje i onda ne postignete one željene rezultate, kakav je onda osjećaj? Pa ovako, ja da vam iskreno kažem, ja sam sa svojim rezultatima uvijek zadovoljna, zato što naši rezultati su inače vrlo dobri i uvijek uđemo u finale, ali dogodilo mi se jednom, to je bilo prije 2 godine kad sam ja plesala svoj drugi solo i nisam prošla u finale i bila sam ono prilično razočarana, ali moja prijateljica Mija koja je bila prije mene ovdje na intervju je prošla i bila sam jako sretna zbog nje i ja jednostavno kad ne uđem u finale nisam nesretna, ne plaćem, sretna sam zbog ostalih prijateljica koje prođu. I to je jednostavno kako bi se sportaši trebali ponašati prema svojim rezultatima i to je to. Koliko je potrebno vježbati tjedno? Rekli ste da oni vježbaju koliko, oko 2-3 puta tjedno se nalazite ili je to ipak malo češće, pogotovo kad su ovakva natjecanja? Ove djeca koji su ovakvog kvalitete su tijekom cijele godine, bez obzira na natjecanje ili ne, treniraju minimalno 4 puta tjedno, a kad su natjecanje onda se dogodi 5. i 6. put. Takav tempo održavaju cijelu godinu jer moraju ostati u kondiciji. Ples je nešto koji svaki sport. Ne možeš trenirati mjesec dana pred natjecanjima i onda 3 mjeseca ne raditi ništa. Znači kontinuirano treniraju minimalno 4 puta tjedno kroz cijelu godinu. Je li nužno da se počne od ove ranije dobi, znači još dok ste ono mali sa nekih 5-6 godina, ili to znači da je onda i plesač bolji u stepu? Ne mora značiti. Naravno da je jako teško da netko ko počinje sa 15 godina će teško dostići onu razinu djeteta koji pleše od 4. godine do 15. godine. Međutim, ples je takav da bilo ko može u bilo kojoj dobu uživati to i uraditi. A sad, imati baš rezultate na natjecanje, to treba barem 4-5 godina intenzivnog rada. Ali ovako za uživati, plesati i naučiti stepat rekreativno, naravno da nije potrebno da svako može u bilo koje životno doba raditi. Tako imamo i mame u klubu koji plešemo i vrtiće, imamo razna doba. Zašto se baviti plesom? Plesom se treba baviti zato što je to jedan poseban način na koji barem ja mogu izraziti svoje osjećaje i vjerujem to je predivno. Kroz ples možemo upoznati dobre ljude koji istu imaju strast koju i ti imaš i ako neko voli ples ja ga pozivam da se dođe upisati na Stepen Jazz. Tu osim plesa imamo i savršeno društvo. A kakve su mentorice? Mentorice su fantastične. Linda Valjala, naša trenerica,
Ona nam je i trenerica, ali i prijateljica. Možemo s njom pričati o svemu i stvarno smo jako bliski s njome, tako da je to fantastično. Jako je dobro imati taj sportski duh na natjecanjima i ne ljutiti se radi svojih rezultata i biti ljubomoran na druge. I ja sam to naučila s godinama, naravno prije ja to nisam isto znala, ali u ovom klubu ne samo da sam naučila istepati, nego oni nas na jedan način tu i odgajaju i uče nas pravim putevima u životu. I to je jedna stvar koju sam ja naučila, je da treba biti uvijek sportski raspoložen i nikad se ne ljutiti na svoje rezultate, jer to je ono što si ti postigao i niko ti to ne može oduzeti. Poruka svima onima koji žele biti dio Stepen Jazza. Evo, ja vas pozivam da dođete. Kao prvo se zabavljamo. Ako pričate sa bilo kojim od naših članova, mi smo stvarno kao jedna velika obitelj. Puno vremena provodimo zajedno, puno putujemo zajedno. To se je vidjelo sad ove godine na prvenstvu. Imali smo 3 curice od 10 godina koje su prvi put išli na natjecanje. Ove starije cure su stalno bile uz njih. Prije nek što su išli na pozornicu su im oni davali motivacijski govor umjesto mene. Oni su ih hvalili kad su došli. Tako da jednostavno puno smo zajedno i jesmo kao jedna mala obitelj i volimo plesati.